na putu za Emaus. Pomože Bog opče Rafaelo, blagoslovite i dobrodošli u emisiju Na putu za Emaus. Bog vam pomogao i blagoslov Boži svim slušalcima Radio Svetigora i posebno slušalcima tvoje emisije Na putu za Emaus. Prije nekoliko dana u izdanju manastira Podmajne iz štampe je izašla knjiga Svetost braka, a prije nekoliko mjeseci objavljeno je i drugo izdanje knjige o monaštvu. Pa za početak recite nam nešto o ova dva načina života u pravoslavnoj crkvi, o monaštvu i braku. Evo na samom početku ovog našeg razgovora dužan sam iz više razloga da se odmah ogradim. I smatram da je to i dužnost svakog, da kažem, savremenog hrišćanina i monaha i bračnika da se ogradi i smiri i da prizna da je naš način života, bez obzira da li je u pitanju monaški ili bračni, znatno udaljen od onog ideala koji nudi i jedan, to je monaški, i drugi bračni način ili put, životni put i način sticanja, prije svega mislimo na život vječni, a život vječni jeste Bog vječni. Znatno smo se udaljili, tako da, eto, kad smo počeli ovaj razgovor o ovako uzvišenoj temi, da ga vodimo sa tom svješću, neophodnom svješću, da smo znatno udaljeni od tog ideala, pa iz te perspektive i da kažemo neku riječ o ta dva sveta načina života. Eto, milošću Božijom u našoj mitropoliji, uopšte u crkvi, danas dolazi do te neke obnove svijesti o tome da bez Boga teško da može da se živi, ako je ta svijest još jasnija, do svijesti da bez Boga ne može da se živi. To jest da je istinski život samo onaj koji je tijesno vezan sa izvorom života, pa izvor života je Bog, živonačalna i životvorna i nerazdjeljiva jednosušna trojica, Otac, Sin i Duh Sveti. I samo onaj čovjek koji učestvuje u tom, da kažemo, trojičnom kolu ljubavi Svete Trojice, ljubavi kojom Otac ljubi Sin i Duha, ljubavi kojom Sin voli Oca i Duha Svetog, i ljubavi kojom Duh Sveti voli Oca i Sina, može i sam čovjek da živi, ljubeći prije svega samoga Boga i time ispunjavajući onu noseću načelnu zapovijest o ljubavi prema Bogu. I tek iz tog kola, a da kažemo zadržavajući se u njemu, ljubi i bližnjega svoga. Da li će to biti sabrat u manastiru? Da li će to biti iguman tog manastira, ili to će biti muž, žena, dijete, otac, majka, to je opravdano samo u onom slučaju i moguće, ako je prethodno zadovoljen onaj uslov o ljubavi prema Bogu, to jest ispunjen uslov da živimo u Bogu koji jeste ljubav. Tako da monaštvo ili brak predstavljaju samo, eto, kad ovo govorim neko moje viđanje, ono ne mora da bude ni ispravno ni potpuno, ali drugo nemam sem ovog svog, da je, eto, ipak govorim onako sa svojim iskustvom, da ne bih zloupotrebljavao iskustvo drugih otaca svete naše crkve kojim ne baratam i koje nemam, da su ova dva načina života, kažemo, neki modeli da se čovjek uključi u život i u jedinstvo sa
živim Bogom. A život u Bogu podrazumijeva i jedno aktivno učešće koje podrazumijeva ljubljenje. Treba ljubiti da bi bio živ, da bi vječno živio, treba da vječno ljubiš. A pošto smo mi otpali od tog života, onim padom praoca i pramajke, i čitava istorija ljudskog roda se, što kažu, zasniva na tom ponovnom učenju ili obučavanju za ljubav prema Bogu, koja ide dosta teško. Vidimo kroz Stari Zavjet kakvi su to sve procesi razvojne faze bilo. Pa evo tek danas, evo i proslavljamo praznik Vavedenje Presvete Bogorodice u hram, otvaraju nam se dveri da ponovo uđemo u svetinju nad svetinjama i da tamo naučimo, poučeni Presvetom Bogorodicom, kako se Bog ljubi. To je divan praznik i divna mogućnost da se od Majke Božije i od svih svetih koji su od Majke Božije učili kako se Bog ljubi. Tako da i monaštvo i brak, ako ne zadovoljavaju taj uslov ili ako ne vode tom cilju, ako nas ne obučavaju da ljubimo Boga, a kroz Boga da ljubimo jedni druge i u drugima da ljubimo lik Božji, a svi ljudi nose lik Božji u sebi, onda su oni opravdani i monaštvo i brak. U suprotnom, oni postaju samo jedna obična forma, jedno licemjerje, jedno farisejstvo koje će biti prezreno i odbačeno. To kiriju da i tome. Ti Agios i o Theos imon και εσύ την δόξα να πέμπομε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αΐ και εις τους αιώνας τον duhovnik i sveštenik sigurno se susrećete sa dosta mladih ljudi, pa recite nam iz svog iskustva koliko su mladi danas zaista svjesni te odgovornosti i uzvišenosti monaškog ili bračnog načina života. Pa u pravoslavnoj crkvi se osjeća neko kretanje, mada ono je više posljedica velike ljubavi Boga prema ljudima i ta silna ljubav kojom Bog voli svijet i koja i nebesa pomjera i koja je samog cara nebesa pomjerila da siđe sa nad nebesnih visina i da dođe u zemlju i sa zemlje da siđe u ad, da i tamo prenese poruku ljubavi, da pozove ljude na ljubav, na zajednicu u ljubavi. Ta pomjeranja se, čini mi se, tiču te ljubavi Boga prema ljudima, ali pitanje je koliko mi, sam si rekao, misleći na ljude koji žive u crkvi, koliko mi zapravo odgovaramo na tu ljubav koja je zapečaćena žrtvom. Mislimo prije svega na kompletan domostroj, spasenje, sve ono što je Bog uradio zbog svih nas, zajedno zbog ljudskog roda i zbog svih nas lično. Koliko mi našim životom odgovaramo na tu ljubav, to jest kolika je naša žrtva, jer mjera ljubavi je mjera žrtve. I čini mi se da u tom odgovoru na tu ljubav da je potrebna pouka, da je potrebno neko da nas nauči kako da se voli, kako da se ljubi. U našem narodu i u čovjeku, u tim dubinama čovječijeg bića, postoji ta potreba za ljubavlju i to je sigurno najdublja potreba, da se ljubi. I samo srce kao organ ljubavi, ono je od Boga stvoreno prije svega da bi Boga ljubilo.
tako da mi u samoj prirodi i u samom obrazu koji nosimo, obrazu koji nas čini sličnim Bogu, imamo ogromnu mogućnost da ljubimo, ali da ljubimo Boga i kroz Boga da tu ljubav izlivamo na svijet i na bližnje i na prijatelje i na neprijatelje, kako nas i poziva sveta i uzvišena zapovijest Gospodnja. Tako da, kad danas mladi svijet dolazi u hram, dolazi u crkvu, on ne nailazeći oko sebe na primjere ljubavi, nažalost ni u porodici, sve manje tih primjera u porodici, sve manje primjera u društvu, sve manje primjera u crkvi, ako hoćete i u manastirima, sve manje ljubavi. I sam Gospod je rekao da će u posljednja vremena ljubav da ohladni, da će bezakonje da se umnože, da će ljubav da ohladni. A mi upravo živimo u tom, da kažem, ledenom dobu. Tako da je mladom čovjeku, kad kažemo mladom, mislimo duhovno mladom, mladom koji se rađa kroz krštenje ili se ponovo rađa kroz pokajanje, bez obzira koliko godina imao, koliko proveo u vremenu stremeći ka vječnosti, a svi smo tu manje više mladi, nedostaje ta informacija ljubavi, primjer ljubavi. Tako da nam mnogo pomaže, naravno ako imamo slobodnog prostora u srcu, mislim na onaj prostor koji nije unakažen grijehom i koji nije zauzet i zaposjednut strastima, a sve strasti su posljedice ljubavi pogrešno usmjerene, takozvanog samoljublja ili egoizma. Dakle, ako nama postoji tog slobodnog prostora da pogledamo oči srca, te duhovne umne oči, da pogledamo na izraz savršene ljubavi. A izraz savršene ljubavi je krsna žrtva Gospodnja. One ljubavi kojom nas sam Bog ljubi. Što kaže ona liturgijska molitva, da je Bog tako zavolio svijet, da je Sina svoga jedinorodnoga dao za nas, da svaki koji vjeruje u njega, koji ljubi njega, ne pogine, nego da ima život vječni. Tako da nam je u ovom hladnom dobu, ledenom dobu, neophodna ta slika i ta vjera u to da je na krstu projavljena ljubav. Ljubav koja je zapečaćena žrtvom, krsnom žrtvom, zalivena krvlju Gospodnju. I onda njome otriježnjen i njome razbivši led egoizma, da izađemo iz sebe i da u tom kretanju ka Bogu ne preziremo bližnje, da hodeći ka Bogu i one koji su tu oko nas, sa nama ili protiv nas, gledamo kroz prizmu krsta, kroz prizmu ljubavi kojom nas je Bog zavolio, i onda će nam sigurno biti lakše i da u crkvi nađemo svoje mjesto. Kad kažem svoje mjesto, mislim na ono duhovno mjesto, duhovno utemeljeno mjesto sa koga ćemo i sami da uzrastamo u ljubav. Da li će to biti manastir, manastirska crkva, mjesto za monaha, stasidije, ili će to biti mjesto gdje će da stoji porodica od 5, 10, 15 članova. To je već jedan pitanje jednog okvira i nekog drugog izbora i priziva i poziva i odziva. Ali u svakom slučaju taj pročnik treba da nosi srce koja ljube Bog i bližnje. Господи помилуй, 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 Господ
budista Himendrita Lazara Bašidzea i njegovu knjigu o monaštvu. Recite nešto više i o posljednjem izdanju manastira Podmajne, o knjizi Svetost braka, kao i o njenom autoru. Što se tiče autora, ove dvije knjige, pomenuli smo knjigu o monaštvu, ona je, taj prvi dio je pisao Arhimandrit Lazar Abašidze, a u drugom dijelu je Arhimandrit Lazar Rafael Karalin, i divna jedna analiza, vrlo duboka analiza, i to preporučujemo svima, analiza poslušanja, ili kako on kaže, tajne poslušanja, nečega što je danas zaboravljeno, a ne smije da se zaboravi, jer zbog zaborava na poslušanje ispali smo iz raja, tako da dok god živimo u zaboravu poslušanja, nalazimo se van raja. Tek sjetivši se poslušanja i bivajući poslušni, vraćamo se ocu koga ne poslušasmo i od koga otpada smo neposlušanje. Obojica pripadaju Gruzijskoj pravoslavnoj crkvi i dvije su pojave vrlo značajne za ovo današnje vrijeme. Kod Arhimandrita Lazara prisutno je jedna sjeta, opravdana sjeta, i jedna iskrenost, i jedan tipično za pravoslavnog monaha, ako ćete i hrišćanina, duh samoukorijevanja, koji je danas iščezao, koji je bio vrlo cijenan u drevnom monaštvu i istican kao jedan od nosećih uslova ispravne duhovnosti, samoukorijevanje. A što se tiče Arhimandrita Rafaela Karelina, njegova riječ, za razliku od riječi Arhimandrita Lazara, koja je oseljena tim duhom pokajanja i sjete, nosi i jednu ognjenost, jednu munjevitost, pri tome i sama nije lišena pokajanja, ali ima jedan, da kažem, napadački moment. Napadački u onom pozitivnom smislu, jer napada da bi zaštitio. Napada da bi zaštitio ugrožene. Pri tome mislimo na braću i sestre savremene hrišćane, koji su danas posebno ugroženi. Možda nikad tako ugroženi lažnim idejama, koje ne samo da dolaze van ograde naše crkve, nego iz same crkve, mnogo proizvoljnosti, mnogo nekih površnih mišljenja koja se izdaju za predanska, svetootačka, vrlo ovako pozivanje na svete oce, pri tome sopstvenim životom ni malo, što kažu, pomjerivši svoj prst, nameću se velika bremena, prstom se ne miče. I što je vrlo važno za njega, obraća pažnju na stvari koje su važne i koje se tiču nas, ljudi, savremenih hrišćana. Ako govori o prošlom, direktno ga vezuje za današnje. Ako govori o današnjem, direktno ga vezuje za vječno. Ako govori o vječno, direktno ga povezuje za sadašnje, za tebe, za tvoj trenutak, iz koga treba da uđeš u vječnost. Riječju, pošto nije ni prilika o ocu Rafaelu, mogu bi mnogo da se govori i zaslužuje veću pažnju, eto, toplo ga preporučujem svima. Ima dosta toga prevedeno na naš jezik, eto, i za vašu manastiru Podmajne će se potruditi da braći i sestrama ponudi ono što nije prevedeno. A jedna od tih knjiga je i ova poslednja, izdata u izdanju manastiru Podmajne, Svetost braka. Tu je uradio jedan strašan zahvat. Kao kad vidite zdravog čovjeka s polja zdravog, koji putuje, provodi, veseli se, izdaje sebe za zdravog i uči druge zdravlju. Kad ga legne na operacioni sto, otvori ga i unutra vidi kancer u metastazi. Zatvara pacijenta, odlaže svoj instrument i jedina riječ i jedini zrak nade jeste ogromna milost Božija. Knjiga Svetost braka je hirurškim potezom otvorila savremeno čovječanstvo, i ne samo savremeno, taj potez ide od Kaina, od uzroka bolesti, od Adama, tamo gdje se bolest projavila, od Kaina gdje je prva krv legla, do dana današnjeg kad se ta krv proliva u rijekama
kako on kaže na jednom mjestu, toliko je krvi prolivena da bi Sahara mogla da se natopi krvlju, a zemlja opaše leševima nerođene djece. Knjiga je posvećena ili govori o abortusu kao vrhuncu ludila, kao vrhuncu bezumlja i kao krajnjoj tački do koje ljudski rod može da padne i propadne. I na toj tačici se i mi danas nalazimo i jedino što može da nas opravda i da nas trpi jeste Bog, dugotrpeljivi Bog, i da nas opravda žrtva Božja prinesena za nas, takve krv Božja, ali koju može da primi samo ono srce koje je pogruženo u pokajanje. Ova knjiga ukazuje na ogromne dimenzije grijeha, ukazuje da živimo u apokaliptičnom sumraku, kako i nosi naziv jednog od tih poglavlja, i ostavlja prostor, poziva i ostavlja prostor za pokajanje. Pritom, taj prostor je uski put koji je ostavio Gospod naš Isus Hristos, put Evanđelja, i ni jedan drugi. Gospodu i prizivajte ime njegovo sveto. Gospodi, ja mislja nam, blagoslovim gradivo ime Gospodnje. Sile narodi okružiše u imenu Gospodnjem zapevaše. Gospodi, ja mislja nam, blagoslovim gradivo ime Gospodnje. Bogi od Gospoda i čudesno je u očima naših. Gospodi, ja mislja nam, blagosloven ja nivo imja Gospodnje. Za kraj, oče, šta biste poručili nekom mladiću ili djevojci pravoslavnih hrišćanima koji se možda danas nalaze na nekoj vrsti raskrsnice i razmišljaju o ova dva puta, o monaštvu ili braku, ili koji možda još uvijek i ne razmišljaju o tome? Pa, evo, pošto živimo u vremenu, i to teškom vremenu, i možemo slobodno reći u poslednjim vremenima, onda su takvim nazvane još od vremena obapućenja Sina Božijeg i Boga, da koristimo vrijeme mudro, jer vrijeme ide, vrijeme teče i isteći će. A kad vrijeme istekne, nastupit će vječnost. A vrijeme u vječnost unosi sve one koji su u njega ušli, u njemu živjeli na ovaj ili onaj način, da li monaški, da li bračni način života, da li bezbožni, živjeli kako živjeli, mislili kako mislili, vrijeme ide i dovodi nas do dveri vječnog života. A u tom vječnom životu postoji jedan život koji možemo sa punim pravom nazvati životom, a to je život u carstvu Božijem, život sa Bogom. I ono postojanje koje se ne može nazvati životom, ako je nazvano vječnim mukama, ili, kako kaže prepodobni Teodor Studit, besmrtnom smrću. Tako da i mi mladi, a svi smo mladi u odnosu na vječnost, da se pomolimo Bogu, kako su se molili sveti oci, da nam pomogne da sagledamo stvar, da sagledamo sebe u vremenu, da nam otvori makar malo dveri u vječnost, da bismo mogli bolje da se orijentišemo, da bismo mogli bolje da se organizujemo, da bismo mogli da se upodobljavamo Bogu, da se stičemo kondiciju za život u vječnosti. Jer to nije godina, to nije 100, to nije milion godina, to je život u vječnosti, bez kraja. Za njega treba imati kondiciju. A kondiciju stičemo u vremenu, u crkvi Božjoj.
to moram da naglasim, u crkvi pravoslavnoj. Da se ne zanosim, da ne lutam, da ne tražimo pomoć od bilo koga drugog, toliko svjedočanstva imamo u crkvi našoj, od svetitelja, od čudesa, da budemo u crkvi, da zavolimo crkvu, da naučimo nešto o našoj crkvi, da naučimo nešto o našem Bogu, da upoznamo našeg Boga, da upoznamo ličnog Boga, upoznamo ovaploćenog Boga, Gospoda našeg Isusa Hrista, lijepog Boga, dobrog Boga, milostivog Boga, Boga koji je za nas uradio ono što niko ne bi uradio za nas, niti može da uradi sve da bi htio, ni majka, ni otac, ni brat, ni sestra, ni muž, ni žena, ni kum, ni kuma, ni baba, ni djed, ni prađed, niko, da upoznamo onog koji je to uradio za nas, koji je umro za nas. Bog umro za tebe. Takvog Boga, ako nisi upoznao, trebaš ga upoznati. Kako kaže i pita sveti vladika Nikolaj u njegovoj divnoj pjesmi, znaš li ko te ljubi silno? Znaš li ko je umro za tebe? Znaš li? Tako i dan danas pita sve nas, znaš li ko je umro za tebe, ko te ljubi silno? Ako znaš, dobro je i u tom znanju živi i produbljuj ga kroz to znanje, kroz produbljivanje znanja, produbit će se i vjera, produbit će se nada, produbit će se ljubav kao uslov za život u vječnosti. Ako ne znaš, moli se Boga da ti otvori, da ti otkrije. Moli se Bogu, kaži da ne znaš, ali da bi htio da znaš, i Bog će ti sigurno otkriti na njemu svojstven način. I kad čovjek Boga otkrije, kako će ga otkriti? U crkvi Božjoj, tamo Bog govori, tamo je on prisutan tijelom i krvlju, tamo je prisutan u svetim evanđelskim zapovijestima koje treba čuti i po njima živjeti. I tako će Bog da nam se otkriva, tako ćemo njegov lik postepeno da otkrivamo. Ne van nas, nego u sopstvenom srcu, kako i sam rekao, blaženi čisti srcem, jer će Boga vidjeti. Da u našem srcu bude izobražen lik Boži, da iz našeg srca sija svjetlost, netvarna Božija svjetlost. I da tako, obasani tom svjetlošću vrlina, tom svjetlošću blagodatne, netvarne Božije svjetlosti, svjetlimo i kao monasi i kao porodice, da svjetlimo jedni drugima i da svjetlimo ovom svijetu koji u tami leži. I time da, što kažu, pomognemo i Gospodu u njegovom djelu, spasavanje ljudskog roda, da budemo satrudnici Božji, tako spasavamo jedni druge i daj Bože da nas što više i mi sami i što više uđe u carstvo vječne mladosti, u carstvo vječne radosti.